brojni posjetitelji jučer su na gradskom korzu mogli uživati u izvornoj folklornoj pjesmi i plesu. Povod priprema za nadolazeće vinkovačke jeseni, koje će ove godine zbog epidemioloških mjera biti organizirane po prilagođenom programu. Tako je snimateljska ekipa Vinkovačkih jeseni u Slavonskom Brodu snimala video razglednicu. U finišu smo danas, vama je čast da budete čak 16. grad koji smo posjetili. Krenuli smo prošloga četvrtka i do sada smo obišli i snimili 22 kuda. Ispred nas je još Đakovo i Vinkovci i na kraju ćemo sve ovo što smo do sada snimili prikazati u svečanom mimohodu 20. rujna u 10 sati. Čast da predstavljaju Brodsko-posavsku županiju dobili su predstavnici kudova Sloga iz Sikirevaca i Luke Ilića Orijovčanina iz Orijovca. Svake godine Smotra folklora Brodsko kolo kandidira i predlaže sudionike Brodskog kola, predstavnike koji predstavljaju Smotru Brodskog kola i Brodsko-posavsku županiju na Vinkovačkim jesenima. Evo to upravo danas radimo ovdje, snimamo kudove iz Orijovca i iz Sikirevaca. Dobiti priliku nastupati na Vinkovačkim jesenima za svako je folklorno društvo posebna čast, jer je riječ o smotri koja traje više od pola stoljeća. Moramo na ovakav način, ali i ovo ima neku svoju draž, ovo je nešto što ćemo moći u budućnosti prepričavati da smo mi prvi koji su nastupili na Vinkovačkim jesenima na Brodskom korzu. Dakle, mi ćemo u našem nastupu imati svatovac u kojoj će pjevati ženska pjevačka skupina. Nakon toga ćemo odigrati pargarušu, dere, odigrati šokačko kolo i zapjevati za kraj bećarac. Mi koji smo odabrani da predstavljamo našu županiju, dostojno to prezentirati i da će sljedeće godine Vinkovačke jeseni, a i sve ostale manifestacije kulturnog karaktera u Hrvatskoj, a pogotovo u Brodsko-posavskoj županiji, zasjati opet punim sjajem. Ovaj pothvat i organizacija malo drugačijih Vinkovačkih jeseni nije bilo ni malo lako za izvesti. Situacija je takva kakva je, odlučili smo da ćemo mi Vinkovačke jeseni dovesti u 18 gradova. I upravo radi toga, evo, naš tim od 10 ljudi je krenio na ovaj dugačak put, prešli smo do sada čak 2.500 km, upoznali jako puno ljudi i vjerujem da ćemo uspjeti prikazati svu tradiciju i običaje hrvatskog kraja. Manifestacije poput ovih te očuvanje kulturne baštine podržavaju i predstavnici Brodsko-posavske županije. Mi smo svi koji ovdje živimo tako u jesen nekako puni nekih emocija, sjećanja i na tradiciju, i na naše stare, sve tu u pjesmama opisano. Kažu da u jesen po poljima prosipa dukata sja i to tako i je. Ono što je bitno da upravo imamo takve manifestacije koje čuvaju našu tradiciju, koje čuvaju našu kulturu, a koje nam daje vjere i snage da idemo dalje, jer naši stari su preživjeli veće krize nego ova, pa to evo, nekako moramo imati na umu. A razglednica koja je snimana bit će predstavljena na 55. Vinkovačkim jesenima, koji će se pod posebnim mjerama održati od 17. do 20. rujna ove godine.